E sad, već je Pero dosta govorio o važnosti postavljanja ciljeva. Ja mislim da to je iznimno važno i bez ciljeva jednostavno nemamo nešto čemu stremimo. Ja volim dosta priča i u svom radu koristim dosta priča, a mislim da ovo priča koja je veoma poznata. To je iz Alisa u zemlji čudesa, onda u jednom trenutku Alisa dođe i pita mačka gdje bih trebala ići i kojim putem da idem. Pa je mačka govora onako mudro, pa zavisi gdje želiš doći. Pa gdje god, samo da negdje stigne. Pa je mačka onda kasnije kaže, pa gdje god onda da pođeš, ako hodaš dovoljno dugo, tamo ćeš i doći. Sport ima jako puno puteva do uspjeha ili do rezultata. I nije samo jedan put, nije samo jedan. Svako ima neki svoj put. I nečiji je možda malo lakši na izgled, nečiji je malo teži opet na izgled. Ali možemo jako puno nekih svojih pravaca naći. Ali isto tako možemo naći jako puno nekih pravaca koji ne vode apsolutno nikada. A onda jučer, ako ste bili, Ivica govorio upravo o tom lifestyle-u, životnom stilu sportaša, a sve ovo što ulazi u to nakon samog treninga. Ja smatram da je važno imati neki svoj cilj, jer u biti ciljevi određuju naše ponašanje, ciljevi nam daju nešto prema kud stremimo. E sad, koja je razlika između želje i cilja? Želja također treba postojati. Želja je ono što nam daje energiju. Kad smo bili mali, vjerujem da smo se većina nečim bavili, imali neki hobi, da li to bio sport ili nešto drugo, i htjeli smo nešto. Svi klinici kad krenu na neki sport, žele nešto. Vjerujte mi, niko ne vidi vrhunac svoje karijere da igra tipa u NK Rudišu. Ja mogu to reći, ja sam iz Rudiša, ali neće sam jedan. Nego žele nešto puno više, želim biti svjetski prvak, želim otići na olimpijadu, želim postaviti neki rekord, želim se natjecati u toj ligi i tako dalje i tako dalje. To je ova želja, to je ona energija i to je ono što je potpunosti mladenački, nekako djetinjasto, ali ne djetinjasto neozbiljno, nego je jednostavno to iskreno. E sad, ta energija nam treba i to nešto trebamo zadržati kod sportaša kako on raste, kako se njegova karijera razvija. Ono drugo što trebamo sa sportašima napraviti je da odredimo točno ciljeve, jer ciljevi daju taj put, ciljevi u biti onda utabavaju to. Ako imamo samo želju, a nemamo put kako to ostvariti, onda nam to nekako je na klimavim nogama i najvjerojatnije nećemo onda doći tamo gdje želimo. Također, postoje onda razlika između ciljeva ishoda, koji su uglavnom neki rezultat, koji je uglavnom neko mjesto, plasman itd. Imamo ove druge ciljeve, to su ovi ciljevi puta. To su oni koraci. To je ono brdo i nebrojeno brdo koraka koji trebamo ostvariti, ne bi li onda došli, na primjer, na jednu olimpijadu. I jedno i drugo iznimno važno. U mom poslu često puta se pokazuje da je fokus na ovaj put, na to kako ću doći do nečega, mnogo važniji nego da svaki dan samo razmišljam i samo se fokusiram što želim na kraju tog puta i koji mi je cilj nekog ishoda koji želim ostvariti.